Obilježavanju dana svoje duge najviše su se radovali sami korisnici. Imali su prigodu pokazati što su uspjeli naučiti i pripremiti za godišnju priredbu, a sve goste i simpatizere te ustanove podsjetili su što su to prava, važna, životna blaga. Volim muziku pjevati. Voliš uz muziku pjevati? Da. A znaš li plesati? Kako ti je ovdje u dugi? Super. Pa zabavljamo se, igramo, plešemo i tako dalje. Učite li malo čitati nešto? Učimo. A kako kad, dobro. Dobro, što je naj ovdje zanimljivije? Sve. Što je sport, nogomet. Što je najteže? Pušt. Imaš ovu medalju? Ima. Gdje si je zaslužila? Daleko, u Sarajevu, u Tuzi. Što si radila? Lopce bacila, lopce. Bacila, ja, ili kulu bacila. Bilo je to lijepo sportsko druženje. Ja, i to mi bolja sa. Edukacijsko-rehabilitacijski centar Duga u Novom Travniku djeluje 18 godina. Iz dana u dan traje borba za osiguranje što boljih uvjeta za rehabilitaciju 98 korisnika. U ovoj godini uspjeli su realizirati dva projekta. Najznačajnija dva projekta su bolji početak za djecu s poteškoćama u razvoju. Znači oba imaju isti naziv, ali su financirani sa dvije strane. Od UNICEF-a i od Federalnog ministarstva socijalne politike i zdravlja. Projekti se odnose na obuku djelatnika za rad sa ovom djecom i na opremu svih prostorija potrebnim didaktičkim materijalom i ostalim sadržajima, senzorskim, ljuljačkama, mirisima, taktilnim itd. Znači sve ono što pogoduje njihovom oporavku. Oko 20 djelatnika, od toga 6 stručnjaka, nastoji i svakoga korisnika izvući maksimum sposobnosti, a u procesu sudjeluju i roditelji. Mama od jednog djeteta sa Down sindromom i mi smo isključivo zadovoljni sa ovom ustanovom i sve predivno. A i vaša uloga roditelja je velika, surađujete? Naravno, u svemu smo onaj pola. U Novotravničkoj Dugi djeca dobijaju točno ono što im treba. Pored ostalog i druženje s prijateljima i simpatizerima ustanove koji su i danas došli pokazati im koliko su nam vrijedni i važni.